Na području grada Gline održan je u nedjelju 10. rujna treći u nizu Maraton Glina, biciklistička trka koja iz godine u godinu okuplja sve veći broj natjecatelja, a koji organiziraju biciklistički klub Roda Sisak i grad Glina. Svaki maraton organizatori pokušavaju poboljšati, pa je tako ovaj nešto duži nego prva dva, potvrdio je tajnik biciklističkog kluba Roda Davor Osandić. Imamo 70, preko 70 natjecatelja, znači Emanuel je bio 76. Vjerojatno će ih biti još i više i došli su iz, da ne kažem, iz svih dijela Hrvatske. Iz sjevera dijela Hrvatske, znači od Zagreba, od Čakovca, od Varaždina, dole skroz do Rijeke i Zagreba i Velike Gorice, najveći broj. Ove godine ruta malo produžena, znači vozimo kao i lani, Vrginmo, Svojnić, Maljeva, Stopusko, ali ne vraćamo se Ravnu Glinu, nego idemo lijevo za Viduševac, preko Donjeg Viduševca, Hađera, i preko se vraćamo ovim ranim dijelom u Glinu da malo ubrzamo i sprint i da dobijemo malo na atraktivnosti što se tiče završnice. Među natjecateljima našao se i trostruki prvak Hrvatske Emanuel Kišerlovski koji je pobjeđivao u cestovnom biciklizmu, ciklokrosu i brdskoj vožnji. Ja sam Emanuel Kišerlovski, dolazim iz Rijeke, vozim za biciklistički klub Meridiana Kamen iz Pazina. Ovo mi je prvi put da sam došao na ovaj maraton Glina. Odazvao sam se pozivu organizatora koji su evo po treći put organizirali ovu utrku, tako da kreću sa nekim novim projektom, tako da sviđa mi se ovaj teren. Ovdje znam koji često doći u Topusku, tamo imamo neku vikendicu, pa tako da mu je sve poznato i uglavnom evo prvi put dolazim ovdje, tako da evo dobio sam broj 76. To je znači da to je broj, to je startni broj, tako da bit će dosta učesnika, to je uvijek počinje s brojem 1 pa završava ne znam da 100 i tako. U ime domaćina i jednog od organizatora, natjecatelje je pozdravio gradonačelnik grada Gline Stjepan Kostanjević koji je i dao znak za start trke. Okupio se velik broj sudionika iz cijele Hrvatske i svima se evo zahvaljujem što su se odazvali i što će sudjelovati na ovom maratonu i naravno grad Glina će i dalje potpomagati i sudjelovati u ovakvim manifestacijama jer gdje je sport u pitanju, grad Glina je zasigurno tu i pomoć od naših sportskih udruga, evo i do županijskih, i nadamo se da će ovaj maraton postati evo tradicionalan i da će već iduće godine se okupiti puno veći broj sudionika, a za iduću godinu evo pripremamo i neka nova iznenađenja. I gradonačelnik i članovi biciklističkog kluba Roda najavili su za četvrti maraton brojna poboljšanja i iznenađenja, a vjerojatno će dogodine i broj natjecatelja preći u trocifrenu znamenku.